Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Četvrtak je dan kada u studiju Sportske televizije ugošćujemo evidentne i potencijalne olimpijske kandidate. Hrvatski reprezentativac Neven Žugaj je evidentni, a njegov brat Nenad potencijalni olimpijski kandidat. Dečki, dobro vam večer, dobrodošli u studio Sportske televizije. Dobro večer, hvala. Nevene, evo, pretpostavljam da su još uvijek svježa sjećanja na onaj sjajan uspjeh, brončanu medalju svjetskog prvenstva u Istanbulu i osvojenu vizu za olimpijske igre. Dvije muhe jednim udaricom, reklo bi se. Pa je, eto, prije mjesec i pol dana vratio sam se iz Turske. Bio sam brončani na prvenstvu svijeta. Istaknuo bi da sam imao 5 teških borbi i istaknuo bi da sam pobjedio aktualnog olimpijskog pobjednika i aktualnog prvaka Europe. Natjecanje je prošlo super, nisam bio opterećen rezultatom, nisam se zamarao s kim hrvam i eto, to je urodilo plodom. Može li se to nazvati najvećim uspjehom vaše dosadašnje karijere? Pa je, naravno da je. Ujedno i Hrvatska od kad se osamostalila. Nenad je prošle godine uzeo broncu na svjetskom prvenstvu. Eto, ja sam danas ovo svjetsko prvenstvo to isto ponovio, ali ujedno sam se kvalificirao na olimpijske, što mi je još dodatno draže. Nenade, jeste li možda malo ljubomorni na brata? On je već osigurao London, a vi to tek trebate ostvariti. Da. Pa naravno da nisam ljubomoran, naravno da mi je drago. Bez zajedničkog rada naravno da to ne bi on uspio ostvariti, kao tu svoju medalju i vizu, kao ni ja svoju medalju, tako da njegov uspjeh i moj uspjeh zajedno to tako gledamo. Sad je na njemu da on pomaže meni za daljnje kvalifikacije, na tome trenutno radimo. Vi ste bili 7. u Istanbulu, nažalost za samo jedno mjesto vam je izmakla ta norma. Da, bio sam 7. prvih 6 uzima normu. Prošle kvalifikacije sam isto imao tako, za Peking, isto tak mali, ajmo reći, peh na 2 turnira. Također mi je falilo jedno mjesto, tako da je bilo blizu. Nadam se da nije nedostižno. Trudit ćemo se, trenirat ćemo i to je ono najvažnije za sada. Možete li nam objasniti kako još imate izglede, kako se još održavaju ti kvalifikacijski turniri za nastup na olimpijskim igrama? Da, pa u 4. mjesecu, znači sljedeće godine, i jedan turnir je u 5. mjesecu, ide tjedan za tjednom, imamo 3 kvalifikacijska turnira. To je jedan europski, odnosno kontinentalni, i 2 svjetska. Sa kontinentalnog idu prva dvojica, sa svjetskih kvalifikacija idu prva trojica. Ništa, trenutno treniramo za to, očekivanja su da dam sve od sebe, da pokušam biti najbolji, ajmo tako reći, pa ćemo vidjeti. Nevene, vaš je uspjeh tim vrijedni ako se zna da Hrvatska u hrvanju na olimpijskim igrama nije imala predstavnika još od 1996. godine i olimpijskih igara u Atlanti, kada nas je predstavljao Stipe Damjanović. Kako to da smo trebali čekati već punih 15 godina? Pa hrvanje je dosta konkurentan sport, znači konkurencija je ogromna. Nažalost, to ljudi u Hrvatskoj ne znaju, jer hrvanje nije dosta medijski zastupljeno kao u ostalim državama bivšeg SSR-a, gdje je hrvanje, ako nije broj 1, onda je u vrhu sportova. Dosta se teško kvalificirati. Ja sam, znači, da bi se kvalificirao, trebao uzeti medalju ili imati borbu za medalju. Znači, od 50-60 Hrvaća u svojoj kategoriji, ja sam trebao biti među prvih 6 da bi se kvalificirao. Eto, samim time se to vidi kako je to dosta teško se kvalificirati. Također i ove kvalifikacije vidi se, znači, samo finalisti idu na olimpijske igre. Tako da na olimpijskim igrama po svakoj kategoriji je od 16 do 20 Hrvaća maksimum. Koliko vam je godina primjerice trebalo da ostvarite svoj san, a pretpostavljam da vam je san bio nastup na olimpijskim igrama, s koliko godina ste se počeli baviti hrvanjem? Pa sa 10 godina sam počeo se baviti hrvanjem. San mi jesu naravno olimpijske igre, ali san mi je i uzeti medalju na svakom tako velikom natjecanju. Imam europsku broncu, imam svjetsku broncu, imam normu za olimpijske igre.
Trudit se, dat maksimum, trenirat. Do sad me taj trud nagradio, ajmo reći, i istim putem idem dalje, pa ćemo vidjeti šta će biti. Kakva je uopće konkurencija na olimpijskim igrama? Primjerice, u koliko borbi trebate pobijediti da biste došli do medalje? Pa, to je dosta daleko još, ali 4 ili 5 borbi, ovisno o ždrijebu, znači to je neki 4 borbe. Pretpostavljam da se nećete zadovoljiti samim plasmanom. Kako su vaše očekivanja, kojim biste plasmanom bili zadovoljni? Pa, očekivanja su mi isključivo da dam maksimum, da budem spreman za te olimpijske igre, da budem zadovoljan svojim hrvanjem, idem bez ikakvih očekivanja, bez ikakvih pritiska, idem stvarno uživati na te olimpijske igre. Isto kao što sam išao i na prvenstvo svijeta, išao sam uživati, stvarno sam uživao i eto, to je donijelo i tu broncu. Jedini cilj, biti spreman, zdrav i uživati. A osim spomenutih uspjeha, koje biste još rezultate istaknuli u svojoj dosadašnjoj karijeri? Pa to je bronca sa prvenstva Europe, bronca sad sa prvenstva svijeta, svjetski sam vojni prvak, medaljaš sa finala Zlatne lige, brončani sa mediteranskih igara i tako, dosta toga, ali uglavnom i ove memorijalne turnire koji su u hrvatskom svijetu dosta jaki, Pitlašinski i Baku, imam znači medalje sa tih najjačih natjecanja. Nenade, isto pitanje i za vas, kojim se vi rezultatima najviše ponosite do sada? Pa najveći moj rezultat u karijere je naravno svjetska bronca prošle godine. Tu je i svjetska vojna bronca, prvak sam Mediterana. Važno je naglasiti da sam tu pobjedio aktualnog olimpijskog pobjednika. Pobjednik sam memorijalnog turnira Pitlašinski. Također osvojio sam i Grand Prix Mađarske. To su, mislim, stvarno veliki turniri u hrvatskom svijetu. Velim, kao što je on rekao, nije to medijski popraćeno, pa ljudi nemaju taj doživljaj, ne? Ali, velim, za sada je to to. Obojica ste zaposlenici oružanih snaga. Koliko vam ta činjenica pomaže ili odmaže u pripremama za natjecanja, treninzima? Pa za sada stvarno imamo dobar odnos, znači, sa našim zaposlenikom, Ministarstvom obrane, odnosno Oružanim snagama. Oba dvoje smo časnici Oružanih snaga. Izlaze nam u susret, znači naši prvo nadređeni, odnosno drugo nadređeni. Uspijemo napraviti jutarnji trening za vrijeme radnog vremena. Naravno, to je i svaki časnik treba brinuti naravno o svom fizičkom stanju. Nakon toga uspijemo i napraviti trening, večernji trening nakon posla, tako da s te strane stvarno je dobra suradnja. I bez njihove potpore naravno teško bi bilo ovakve rezultate ostvariti. Nevene, također od ove sezone obojica ste se otišli natjecati u Njemačku, u prvu Bundesligu. Kako je hrvati se sa najjačim svjetskim Hrvaćima? Pa jako ugodno, kažem, uz tu svjetsku medalju, europsku medalju, jedno stvarno novo iskustvo za mene, mislim da i za njega. Znači, to je prva Bundesliga, najjača liga što se hrvanja tiče u svijetu, gdje nastupaju isključivo medaljaši sa europskih prvenstva, svjetskih prvenstva i olimpijskih igara. Stoga je i konkurencija dosta velika. Nastupamo za jedan klub Nendigen. Do sad sam imao 6 mečeva, 5 sam pobjedio, 1 sam izgubio. Nenad ima za sad 100% niz, 6 borbi, 6 pobjeda. I eto, za sad nam je odlično tamo. Za sad ste ispunili očekivanja. Da. Nenade, s obzirom na to da je Bundesliga sigurno puno jača liga od naše domaće Hrvatske, pretpostavljam da će vam to pomoći i u dodatnom napretku.
Pa hoće, naravno da hoće. Naša svaka sljedeća borba, svako natjecanje, to je jedan ogromno iskustvo i jedan ogromni trening kako bi se poboljšale naše mogućnosti, sposobnosti. Naravno da pristali smo na tu Bundesligu isključivo iz tih razloga. Hrvati sa najjačim svjetskim Hrvačima, mislim da to u Hrvatskoj je nemoguće. Ne kažem da je naša liga slaba, ali financijski nije toliko jaka, tako da ne može privući baš svjetske, evropske, olimpijske medaljaše kao što to radi Bundesliga. Dečki, najljepša vam hvala na gostovanju na Sportskoj televiziji. Naravno, želim vam puno uspjeha u daljnjoj karijeri. Nenade, vama prije svega da izborite taj nastup na olimpijskim igrama, a Nevene vama što bolji rezultat u Londonu. Hvala. Hvala.